Sretan dan Istarske županije. Dan na koji je donesena odluka o tome da se nešto provede. Dan koji je velik zato što poslovica kaže da riječi lete, a spisi ostaju. Verba volant, scripta manent. Bitno je da piše, bitno je da se zna i da se pamti. I koliko god to veliko bilo i koliko god civiliziran narod mora imati svoje dokumente i svoju tradiciju i svoju pravnu bazu i svoje pregovarače i diplomate, jednako toliko se za neke stvari moraš izboriti silom. A Istra je 45. godine priključena Hrvatskoj silom. Silom oružja. Silom oružja koju su nosili velikom većinom hrvatski sinovi i djelomično i hrvatski Srbi iz Dalmacije, ali u velikoj većini Hrvati Dalmacije, Istre i Primorsko-goranske regije. To su ljudi koji su u svega nekoliko dana na prelazu iz travnja u svibanj 45. godine hrabrim, lukavim, smjelim, odvažnim manevrom ušli u Istru, ušli u Trst i zapriječili za početak ulazak britanskim i novozelandskim postrojbama i njihovom oklopu da se iz Udina spuste do Pule u zapadnu istarsku obalu i taj san o Hrvatskoj Istri dovedu u pitanje. Hrvatski narod, hrvatski politički narod, hrvatska nacija kao politički proizvod i konstrukt lidera i preporoditelja u zadnjih 200 godina je 1918. godine došao do toga da smo svi bili u jednoj državi. Ta država je bila Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Kasnije Kraljevina Jugoslavija. Malo je Hrvata ostalo izvan nje. I to je za hrvatski narod važna stvar i s time se ne treba rugati i gledati na to s podcjenjivanjem. Biti u jednoj državi, u južnoslavenskoj državi, u tom trenutku za Hrvate je značilo mnogo. To naravno nije bio ni konačni odgovor na nacionalno pitanje. Naravno, međunacionalni odnosi su bili komplicirani, loši, dovedeni do vrenja, do ubojstava, atentata Radića, pa onda kralja Aleksandra, pa onda s cijelog onog užasa iz Drugog svjetskog rata, NDH, koju se često i s pravom optužuje da je prodala Dalmaciju, da je prodala Istru, međutim, to je bio loš i nehuman režim, zločinački, ali nije imao izbora, nije mogao drukčije. Da su se pobunili, ne bi dobili ništa. Međutim, zna se, ali se ne govori, da je i ta vlast u Zagrebu donijela svoju odluku o priključenju svih dijelova Dalmacije koji su prodani Italijanima rimskim ugovorom 1941. godine u krilo Hrvatske države. Ali prekasno. I nije izboreno oružjem. Pobjeda u Istri 45. godine u tih 5 slavnih i presudnih dana je pobjeda, reći ću još jednom, hrvatskog oružja i hrvatskih partizana